I trojku, brojali smo. I sad hoće voda da ključa lagano. Uzmiješ kafe, 4 kaške one kolačne, ne supene, ne one dječje, kolačne, i jedna 4, znaš, to i promiješaš. 4 za jednu. Ja, čestu finu, svoju finu. Zrbo mora biti jaka, promiješaš i vratiš tamo. Kad vratiš, isključiš kola da se ne zaboravlja. Pošto ono vrelo i sad to, i onda lagano ono krene i makniš. I prije no što krene, opet malo promiješaš da ono tozana i stevla, ili ti kako se već zove, padne na dno i ostane kajmak fini, a ona težina padne na dno. Logički težina ne mere dići se gore, već težina pada. I to je to. I onda još molim vas. I onda malo još umješane vode, pospiješ povijela letu, kad kraviješ spati. A ti, pošto ti je to električno na trici, ti pala uzmiješ žezlić. I sad to upola uradiš. Još nešto. Pogledaj, sjeti. Ćao. Bravo, Ema.